U tuzlanskom naselju Orašje i dalje je kritično, gotove sve kuće su ugrožene, ali ono što možemo primijetiti jeste humanost na djelu. Mladi ljudi, dakle, nisu na fakultetima, nisu u školama, ali nisu ostali sjediti kod kuće, uzeli su lopate u ruke i došli su u pomoć ljudima u Orašju. Sa nama je Birb Selmina. Selmina, vidimo ovdje ste, dakle, došli sa lopatama, nije više upitno da li je muško, da li je žensko, svi su došli da pomognu. Kako ste se u stvari organizovali? Pa preko udruženja fakulteta i grupa na internetu, oni su nas pokrenuli, neki glavni, i mi smo, naravno, nismo ni razmišljali, odmah smo pristali da pomognemo. Gdje vam je zbirno mjesto, gdje ste se skupili i šta dalje namjeravate u stvari ovdje? Ispred vatrogasnog doma, sad idemo dalje, tražimo gdje je najgore da pomognemo što više možemo. Imate energije, skupili ste vjerovatno, vidim da je lana vam ne nedostaje. Naravno, mi smo toliko sretni što možemo bilo kako doprinijeti i pomoći ovim ljudima. Hvala puno. Ništa, hvala vama. U naselju Orašje, kao što možete vidjeti, poštovani gledaoci, sve je mobilno. Dakle, omladina sa tuzlanskih fakulteta je priskočila u pomoć sa lopatama, puni elana da pomognu ovom ugroženom području. Tu su geolozi iz općine Tuzla, tu su ekipe elektrodistribucije, pokušavaju dovesti električnu energiju u ovo naselje. Tu smo dakle zatekli ljude iz mjesne zajednice. Vodovod je dovezao jednu cisternu vode. Ono što je bitno reći jeste da je uz pomoć ove omladine uspostavljena putna komunikacija preko Ilinčice u samo naselje Orašje. Ono što trenutno se sada radi, a razgovarali smo sa geologom koji je ovdje na terenu, jeste da se prikupe odvodne vode koje se slijevaju sa Ilinčice u naselje Orašje i da se one odvedu, jer su one upravo pokretač klizišta. Za sada, kako nam je gospođa geolog kazala, uspjeli su dakle uspostaviti odvod voda, postavljaju se cijevi, omladina kopa kanale i noćas, ono što ohrabruje, nisu zabilježena nova klizanja terena. Dakle, za sada neće biti organizovana nikakva sanacija, naravno dok se tlo ne osuši i potpuno ne smiri, ali ono što ohrabruje jeste da su prikupljene otpadne vode i da se one odvode i da je zaustavljeno dalje širenje klizišta.